Što se dogodi kad nam kupac kaže, ne želim plastičnu torbu, one pucaju. Idemo. Dakle, predavanje će obuhvatiti materijale, njihova svojstva i prošlu upotrebu, ali najbolja je praktična demonstracija. Naša polipropilenska torba, na kojoj ćemo slikovito pokazati kako se ovaj materijal ponaša. Ništa. Nije pukla. Uvjerite se sami. Nije pukla nigdje. Ponovi, majko mudrosti. Dakle, još jednom. Ništa. Opet nije pukla. Pa što? Sada nam vjerujete da je polipropilen idealan materijal za torbu.